Lesnina, kreirajmo dom zajedno. Zavjese prostoriji dodaju boje, kontroliraju razinu svjetlosti i pridonose privatnosti. Osim što nadopunjavaju stil prostorije, imaju praktičan i estetski aspekt. Kad birate zavjese, prvo razmislite o njihovoj funkciji. Hoće li se često otvarati ili će nepomično stajati, te trebaju li vas zaštititi od znatiželjnih pogleda. Zatim odaberite boju koja će nadopuniti interijer. Uvijek mora biti neki detalj. Ako stavljamo bijelu zavjesu, dekore povezujemo sa nečim u prostoru, znači neki jastučić, neka vaza, nešto. Ono, da se poveže prostor. Tamni materijali zatvaraju prostor i vizualno ga čine manjim. Svjetlije nijanse jednostavno se kombiniraju u gotovo sve prostorije i mogu biti različitih materijala. Najčešće polijester, ima mješavina, ima viskoza, ima pamuk, ima lan. Pa sad, polijester je najzahvalniji, iako dosta ljudi traži da imam bar malo nekakve mješavine, ali ta mješavina samo gužva zavijesu, najčešće. Tamni i deblji materijali obično se biraju za dekore koji također imaju dvije funkcije. U principu, dekor ide kao dekoracija ili za zamračenje. Gustih tkanina koje ne propuštaju svjetlost, s tim da može biti i od zavjese dekoracija. Stručnjaci preporučuju da se dekori stavljaju u veće prostorije kako se ne bi dodatno smanjio prostor. Malu prostoriju učinite vizualno većom postavljanjem iznimno dugih zavjesa, a velika soba djelovat će udobnije postavljanjem gušćih tkanina, jarkih boja s uzorkom. Boju i uzorak odaberite ovisno o veličini prozora. Na male prozore ne postavlja se veliki uzorak, dok bi se na velikom prozoru zamršen uzorak mogao izgubiti. Nalaze li se ispod prozora radijatori, možete odabrati i kratke zavjese. Kratke zavjese se stavljaju ako, ljudi najčešće stavljaju ako im je radijator ispod, s tim da to uopće nije, to je možda neko, ne znam, nepisano pravilo da se stavlja do ispod klupice, zato što će ju radijator zapaliti. Neće ju radijator zapaliti, može samo više prašine i češće posivi prije zavjesa od te topline. Dok u dnevnim i spavaćim sobama daju osjećaj topline i udobnosti, zavjese su manje praktične u prostorijama u kojima je puno vlage, poput kupaonice i kuhinje. Za te se prostorije preporučuje koristiti sjenila. Panel zavjesa je ravna ploha, 60 cm, to jest može biti šira ili uža, i ravno. I onda se to mimoilazi, jedan pored drugog ide, može biti u nizu, na koliko god treba metara. Najčešće se paket zavjese stavljaju u kuhinju gdje se mogu lančićem povući. Sad su često sudoperi dolje, pa onda da se to može podignuti dok se koristi. Ima i plisea, ima i roloa, ali to su zavjese, to jest to su sjenila koja se ne šivaju nego se laserski obrađuju. To imamo vanjske suradnike koji to rade. Vodilice i karniše uvijek postavite na strop, jer se postavljanjem na zid vizualno skraćuje visina zida. Zavjese trebaju biti proporcionalne veličini prozora, a kao opće pravilo za mjere, računa se da veličinu prozora pomnožite s 2. Kupujete li zavjese u Lesnini, dovoljno je izabrati materijal i donijeti mjere, a iskusne krojačice napravit će vam idealne zavjese za svaku prostoriju. Mi oduzimamo. Ako vi kažete strop pod, mi oduzimamo koliko je debljina karniše i od poda centimetar, dva. Neko čak želi da mu leži na podu po 12 do 15 cm. Sad sve ovisi što se vama dopada. Imamo izmjeru, imamo montažu karniša. Možemo, mislim, sve ponuditi. Da biste odabrali najbolje zavjese za svaku prostoriju, odgovori na sljedeća pitanja pomoći će vam u odluci oko izbora materijala i veličine zavjese. Koja je namjena prostorije? Koja je veličina prozora i koliko je dnevne svjetlosti? U višenamjenskim prostorijama otvorenog plana zavjese mogu biti i različite, sve dok su komplementarne. U Lesnini možete pronaći veliki izbor gotovih zavjesa ili naručiti zavjese po mjeri.